Dobar si što si imao, odlično si. Evo, danas smo pustili tri kornjače, Čiko, Maja i Jalen. Čiko je došao u 11. mjesecu 2023. godine u visokom stupnju neuhranjenosti, s poremećajem plovnosti i sa ozljedama oklopa i glave. Zatim smo imali Maju. Maja je došla u lipnju ove godine, progutala je ribarsku udicu sa ribarskim najlonom, kojoj je drugi dan uspješno uklonjena. I na posjetku imali smo Alena, koji je došao u kolovozu ove godine sa blagim poremećajem plovnosti i neuhranjenosti. Svaka jedinka na sebi ima markice na perajama. U slučaju da je ponovno neko ulovi ili naiđe na nju, možemo pratiti onda njeno stanje. Imamo zadnje mjere kada su izašli iz našeg centra. U slučaju da se ponovno nešto dogodi, već znamo tu jedinku i znamo njenu povijest bolesti, možemo tako reći.